zahvaljujem se prije svega Mihaelu Pauku, svima u županijskoj upravi, što su predani i uspješno do sada obavili sve ove predradnje koje su trebali za primopredaju vlasti. Također se zahvaljujem na 15 godina dužnosničkog mandata ili 15 godina izabrani župan, to je velika stvar. Mi ćemo, evo ovdje gospođa Iris Lukić-Kotarac i gospodin Ognjen Dismirović, nastaviti sve one projekte koji su započeti i nastavit ćemo ih završiti. Ako negdje bude potrebno nešto prilagoditi, to ćemo učiniti. Vi znadete da smo cijelo vrijeme zastupali inkluzivnost i jednakost i tako ćemo se ponašati prema svijetu. Evo, ja nema više ništa. Dobro, ja bih vas pitala nešto što je ipak i dalje u vašem djelokrugu, a ali možda više kao nekadašnjeg gradonačelnika Knina, ideju predsjednika Milanovića da se proslava 5. kolovoza preseli negdje drugdje u Hrvatskoj gdje se također brani Hrvatska, a da ne bude u Kninu. Evo, tu je i gradonačelnik Knina novi, jutro sam mu predao dužnost, gospodin Čačić, ali jednostavno svi se slažemo, a to smo govorili i u prijašnjem mandatu, da to po nama nije argumentirano i da nema razloga da nešto što smo već uveli kao tradiciju i što je ta tradicija zasnovana na stvarnim dokazima i činjenicama, jer i početak i kraj rata se dogodio u Kninu i na Kninskoj tvrđavi, podizanje stijega u 9.43 minute u tvrđavu je u biti označio kraj rata u Hrvatskoj i stradanja brojnih građana svih nacionalnosti u našoj zemlji.